Zdravo, ja sam Bukilić Nemanja, učenik sam četvrtog razreda srednje stručne škole Spasoje Raspopović, smjer poljoprivredni tehničar. Svim osnovcima koji sada završavaju osnovnu školu preporučio bih ovaj smjer iz razloga zato što je poljoprivreda jedna od najznačajnijih privrednih grana Crne Gore i svakako znanje koje se stiče za ove 4 godine školovanja praktično je primjenjivo u svakodnevnom životu.